Dobar dan, nalazim se u ordinaciji u poliklinici doktorica Ostojić. Ovdje sam došla na preporuku mojih prijatelja. Onako, doslovce su me za ruku poveli ovdje, jer sam se uvijek, kao i svi mi, uvijek se bojimo zubara i svih stvari koje su vezane uz oralnu kirurgiju i uz od najranijeg djetinjstva pa nadalje. Jako sam zadovoljna, mogu se osmijehnuti, a mogu i jesti, što je vrlo važno. I željela bi pohvaliti zbog susretljivosti, ljubaznosti i osmijeha ove klinike od svoga osoblja koje je opće zaposleno, a naposljedi se zahvalila doktorici Petrak i doktorici Ostojić. Hvala lijepa, doviđenja.